Da, ne znam, naravno da ne znamo, međutim, očigledno premijer zna. Pa ako premijer ima takve informacije, onda on bi trebao izaći sa tim informacijama van. A ako ih nema, pa je samo insinuirao u cilju zapravo političkog obračuna sa opozicijom, onda neko odstupi odmah. Dakle, već prije mjesec dana sam rekla, premijer Plenković svaki puta kada je njegova stranka i njegova vlada odgovorna za neku korupcijsku aferu, poseže za diskursom unutarnjeg i vanjskog neprijatelja. Njegova izjava o opoziciji koju je dao preksinoć, jednaka je potpuno skandaloznoj i povijesnoj već sada izjavi Franje Tuđmana kada je rekao da neće trpjeti opozicijsku, odnosno oporbenu situaciju u Zagrebu. Vjerujem da je se vi svi sjećate. Plenković je ovime zašao u polje u kojem djeluje primjerice Viktor Orban i pokazao je način vladanja kakav ima Viktor Orban. Skandalizira se nad time da opozicija želi srušiti vladu zbog afere INA koja je nanijela štetu veću od milijarde kuna. Ono, čemu se točno čudi? Šta bi opozicija drugo trebala raditi? I onda opoziciju optužuje bilo koga, random, nije rekao točno tko, da djeluje po nalozima nekih stranih sila, nije rekao koga, i još je rekao da će on istražiti opoziciju. Recite mi kako će ga istražiti. Koji su to instrumenti koje će premijer koristiti da bi istraživao opoziciju? Je li to policija? Je li to sigurnosno-obavještajni aparat? Pa nek nam kaže, da li je sigurnosno-obavještajni aparat njemu na daljinski upravljač? Ali najbitnija poanta je da ako premijer Plenković traži unutarnje neprijatelje koji su eksponenti ruske politike u Hrvatskoj, neka traži u svojim redovima. I sebi jako blizu nalaze se među njegovim stranačkim članovima, među njegovim financijerima, a neki su i u njegovom savjetu za energetsku krizu. Dakle, vrlo su mu blizu, brzo ih može naći, ne mora istraživati putem državnog aparata, može googlati. Može googlati. Prvi par rezultata. Ne mora ni drugu stranicu otvoriti. Ali ima li to posla za odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost? Po meni je posao odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost da inzistira na tome da se utvrdi je li premijer i ovom izjavom i onom prethodnom izjavom kada je rekao da imamo naoružane paramilitarne skupine po Hrvatskoj, da li je on povrijedio nacionalnu sigurnost, da li je povrijedio određene zakone i da li se koristi sigurnosno obavještajnim aparatom za političke obračune sa opozicijom. To je ono što Odbor za nacionalnu sigurnost treba utvrditi. Jer izlaziti sa takvim paušalnim nekakvim tvrdnjama da imamo naložene skupine u Hrvatskoj, da opozicija djeluje po nalogu neke strane sila, a ne reći šta je, o čemu se radi, pa to je skandalozno, ljudi. Pa to je zaista, to je korištenje sigurnosnog aparata za obračun sa opozicijom. To smo imali u vrijeme Tuđmana. Ali s obzirom na to da što god je SOA u svom izvješću napiše, mi javno nećemo vidjeti, barem jedan dio toga. Je li dovoljno da se ovako rečenica kaže da se posije nešto u javnosti, da to postane nekakav stav? Mi smo vidjeli prije nekoliko dana po Zagrebu, a prije toga i po Splitu, odjednom su iste danas valili neki grafiti, Milanović je Ruska, nešto. Je li to dovoljno da neko spomene, da onda ljudi to počnu misliti? Dakle, ovime, mislim se, premijer ponaša krajnje neodgovorno. Jer posijati jednu takvu tvrdnju od strane premijera, dakle politički najodgovornije osobe u ovoj zemlji, a ne dati nikakve informacije o tome, ima li on dokaza, o čemu se tu radi, ako se radi o informacijama koje ne može reći jer će biti predmet istrage, tako da onda ne smije govoriti ništa. Onda mora prepustiti istražnim organima da nešto istraži. Ako je zaista neki dio desnih političkih stranaka bio pod utjecajem ruskog kapitala, pa to je predmet onda za istrage policije, prvo sigurnosno obavještajne, pa policije nakon toga i onda će završiti na DORH-u. Ali nije posao premijera da istražuje opoziciju, nego imamo organe, nezavisne institucije, istražne organe koji su za to zaduženi. A sijati takve informacije bez ikakvih dokaza, znači krenuti putem Orbana. Znači krenuti onim putem gdje se cijeli taj aparat koji treba biti neovisan koristi u dnevno političke svrhe za politički obračun. A Plenković to radi samo zato jer mu je pao rating. On ne voli kad mu pada. Mogu dodati nešto o ovom?
Dakle, Andrej Plenković je pomalo već sad u ulozi dječaka koji je vikao vuk. Zato što, ako se prisjetimo malo unazad, znači svaki put kada bi bio neki problem, neka situacija za Andreja Plenkovića, onda se posvezalo, sjetite se, hibridnih metoda, hibridnog ratovanja. Što je bilo s time? Da li smo ikakav follow-up dobili o hibridnom ratovanju i o hibridnim metodama koje se kao fol koriste? Nakon terorističkog napada na Markovom trgu, isto je bila priča o tome da će se istražiti, da će nešto biti. Ništa. Tresla se brda, rodio se miš. I onda danas, ja mislim da nitko u Hrvatskoj ne vjeruje u priču Andreja Plenkovića o tome da sad odjednom imamo nekakav vanjski utjecaj, a baš eto, slučajno, unutarnji neprijatelj o kojima je govorila kolegica Benčić, tresu HDZ, rejting pada. I još nešto, kad smo već kod unutarnjih neprijatelja u HDZ-u, treba se prisjetiti jednog predsjednika bivšeg te stranke, čija je supruga imala natječaj za izgradnju nuklearne elektrane u Finskoj sa kompanijom koja se zove Migrit Energija, koji je poništen i o kojemu je Oli Ren otvorio istragu svoje vremeno upravo zbog sumnje da je u pozadini ruski kapital. Pa, ako govorimo o neprijateljima vanjskim, ok, ali postoje možda i oni unutarnji koji su bliže, možda lete ispod radara. Evo. Tako je, da, to je, mislim, potpuno nedopustivo. Mi smo već nekoliko puta dali inicijativu da se ta ograda makne. Ta ograda trenutno služi samo tome da vlada i neki istaknuti HDZ-ovi članovi Sabora ovdje imaju besplatni parking. To je to čemu služi ograda na Markovom trgu. Ona sigurnosno nema apsolutno nikakvu funkciju, to i svako dijete vidi, jel? A ona ovdje stoji, a da bi premijer Plenković mogao graditi narativ oko toga da je sigurnosno ugrožen, a to mu treba, naravno, jer zna da će mu svaki tjedan izletiti jedna korupcijska afera. I drugo, da bi si mogao parkirati ovdje aute. Dakle, tražimo da se makne ta ograda, jer se svi sigurnosni elementi koji su nužni za zaštitu Sabora i Vlade mogu postići na drugoj razini, koja neće onemogućiti građane Gornjeg grada da žive normalno. A ovo ih onemogućuje. Dakle, oni ne mogu proći preko Markovog trga. I ovo je postalo, nama kad gosti ovdje dolaze, imamo ozbiljnih problema sa time kako ulaze u Sabor Republike Hrvatske, koji bi trebao biti normalno otvorena institucija za sve one koji su naravno pozvani da ovdje dođu. Radi to namjerno da gradi taj diskurs. Pretpostavljam da ste vidjeli ove sastanke u ZTC-u, u vijeku cijele ove ruske agresije, ruski trgovci vojnim oružjem dolaze u veliku koricu na sastanke, je li vam to normalno? Naravno da nam nije normalno. Mi smo bili spominjali na odboru za vanjsku politiku da je, kada su se postavile sankcije Rusiji, da bi bilo nužno imati monitoring mehanizam koliko sve naše tvrtke, a posebno naravno one koje su u državnom vlasništvu ili agencije ili organizacije u državnom vlasništvu, se zaista drže tih odredbi o sankcijama prema Rusiji. To naravno tada nije naišlo na nikakvo odobravanje. Mi ćemo sad zaista revitalizirati taj zahtjev jer vidimo da bez takvog monitoring mehanizma se događaju ovakve stvari, da se sankcije evidentno krše. I da se krše od onih tijela koja su zapravo odgovorna vlada. Mislite li da su obavještene agencije trebale nešto znati o tom? Pa mislim da su i znali. Mislim, dakle, obavještajni aparat to mora znati. Ako ne znam, onda je problem, ali ja vjerujem da su znali. Samo mi ne znamo kao javnost šta obavještajni aparat zna i ne moramo sve stvari znati. Ali me baš zanima. Evo, baš me zanima kako premijer Plenković nije dobio tu sigurnosnu informaciju, ali je dobio neke insinuacije o vanjskim i unutarnjim neprijateljima gdje ruski kapital djeluje preko opozicijskih stranaka na destabilizaciju njegove fantastične vlasti. I ovo nisu prvi problemi u ZTC, usjećamo se onog da, na prvi problemu sezone, mislite li da sad
konačno trebaju nešto napraviti? Ne, pa mislim da je to, da je tamo opće rasulo, da je to vidljivo, da to i govori o sposobnosti ministra koji je za to nadležan, da je vrijeme i da on ode, bilo je već i prije, i da podnese političku odgovornost za sve što se događalo. Dakle, ovo što smo vidjeli ovo ljeto, dakle, smo se doveli u tu situaciju koja zaista je, predstavlja ugrozu za naše građane, to je, mislim, već bilo dovoljno za političku odgovornost ministra. Međutim, ono što je činjenica je da u ovoj vladi se ne poznaje uopće pojam političke odgovornosti od premijera na dalje. Mogu samo dodati za ovo pitanje da li o sigurnosnim službama. Mogu vam reći da, bez da ulazim u detalje, još 2014. godine, dok sam bio pomoćnik ministra, ministar tadašnji Fred Matić i ja smo osobno bili upoznati s jednim slučajem vrlo, vrlo sličnim ovome i da smo ga, mislim da su čak isti igrači bili u igri i prijavili smo ga nadležnim službama. Tako da, službe, ne, normalno da nije, mislim, niti su ga dužni dati nama. Nama je bilo važno da su službe informirane o tome i mi smo ih o tome informirali. Dakle, službe znaju za takve stvari. Još od, minimalno od 2014. godine, evo, osobno. Dobro,